Dakle, ovak, Viktora znam već jedno ono fakat duže vrijeme. Viktor je ono primjer čovjeka kojeg zapravo želim istaknuti kao ono jedan pozitivni primjer u politici u Hrvatskoj. Čovjek koji je bio zviždač, čovjek koji je lokalni političar, čovjek koji ono ima čiste ruke i ja sam danas došao ga podržati. Podržao sam ga i čak i na taj način da ću biti na njegovoj listi, što mi je zapravo izuzetna čast, zadnji, kako i treba. Ovoga, Viktor je ono jedan tip koji zapravo okuplja mlade ljude, ima sjajan tim. Ja kad sam se pridružio njegovom timu, to je baš bilo ono genijalno. Dočekao me jedna skripta. Skripta imala 64 strane, napravljena je skoro prije godinu dana i unutra je pisalo strategija kako će Viktor Šimunić sa nezavisnom listom osvojiti saborski mandat. Ja sam stvarno ostao paf. Ne samo da je Viktor pripremio, nego ima i jedan ono odličan tim iza sebe i Viktor je ono primjer političara kojeg zapravo želimo vidjeti u Saboru. Nezavisan političar koji se neće prodati, koji ima svoje ja, koji je prošao je znači sve u lokalnoj politici i sad je vrijeme da uđe u Sabor. Ono što je meni tu zanimljivo u toj trećoj izbornoj jedinici je prvo da u njegovom gradskom vijeću, gdje je on u Oroslavlju gradonačelnik, tamo vlada koalicija SDP-a i HDZ-a. To je prvo. I drugo što mi je strašno interesantno, Radimir Čačić, koji je na prošlim parlamentarnim izborima išao sa Milanom Bandićem, ove godine ide sa SDP-om. To apsolutno lajkam i podržavam i tako treba biti. Prepustio bih riječ Viktoru, da Viktor najavi malo svoj program,